prošlost. Međutim, danas vidim, barem u jednim novinama, skrenuo sam pažnju na to, novine ne čitam, niti planiram čitati. Dakle, da se pokušava jedno imenovanje, praktički whitewash, odnosno oprati, launder, kao dio paketa. Kao dogovorili smo se oko svega. I u istinu jesmo. Neki ljudi koji nisu htjeli pustiti, sad su pušteni, koji su čekali godinu dana, bez obrazloženja. Sad je to manje više u ovoj fazi rješeno. Međutim, pojavilo se jedno ime za koje čak nadprosječno upućen čitatelj može zaključiti da je to isto nekakav rezultat dogovora i da sam to potpisao ja kao vrhovni zapovjednik. Pa sad kažem da nisam, niti pri zdravoj, čak niti pri poremećenoj pameti ne bih. Dakle, jedan časnik je imenovan na mjesto zamjenika glavnog vojnog inspektora. Ok? On je već 2 godine savjetnik u kabinetu od Banožića. To je brigadni general koji je prije 2 godine nije uhvaćen, ali je zapovjedao postrojbom u kojoj su uhićeni ljudi u preprodaji i organizaciji preprodaje narkotika, kokaina i inog. Specijalna postrojba iz Delnice. Taj čovjek je smijenjen, odnosno baš tada mu isticao mandat za 4 godine, pa mu je završio mandat. I nije raspoređen nigdje. Ja, iskreno govoreći, nisam o tom previše razmišljao, dakle, čovjek nije bio u to osobno uključen, ali je zapovjednik jedne vrlo osjetljive postrojbe i time je pokazao nedoraslost. Dakle, pao je na inspekciji. I to ne jedno. Ti ljudi su uhićeni, izbačeni su iz postrojbi, a dalje je stvar pravosuđa. Ali u vojnim pitanjima to morate rješavati odmah. To nisu upravni postupci, ne ide se na sud udruženog rada. Tog nema. Dakle, doviđenja, čao, belo, my way or highway, a ti se kasnije tuži. Dakle, uhvaćeni su sa prstima do lakta. Ili bar prstima do ono treće falange u peknicu. I 2 godine taj brigadni general, u biti čuvan, bio je fiktivni savjetnik. Sjećate se sa onih slučajeva izmišljenih savjetnika, nekih župana, bilo ih je po 10-12. E tako vam je kod Banožića, slično. S time što to nisu tražile partnerske stranke od njega, političke stranke, nego naprosto on ima neke svoje kombinacije. Dakle, ja u to ne ulazim, ja čovjeka kasnije, kako da kažem, nisam razmišljao o tome, nisam ga umirovio, mogao sam, to nije perspektivan časnik. Nisam. I tako prošlo je 2 godine i sad su se otvorila neka mjesta jer su se neki časnici pomicali. I neka mjesta su ostala otvorena. Ima ih. I nije rečeno da se tog časnika, tog brigadnog generala, nije moglo iz neke ono, ajmo reći, cehovske vojničke solidarnosti još koju godinu staviti na neko odgovarajuće zapovjedno mjesto, ali od svih mjesta na ovom svijetu Banožić i HDZ su odabrali vojni inspektorat. Od svih mjesta na ovom svijetu. Dakle, lisici daješ kokošinjac. Moram biti tako plastičan jer ne kažem da je čovjek nešto ukrao, nije. Ali baš za to dođavola nije. Eto, za sve drugo je. Može biti šef vojnog orkestra, mada ne zna razlikovati tamburu od bazena. Može, dakle, sve može biti, ali ne može biti ovo. I oni u tome ne vide problem. Ja ako šutim, dakle, zaključit će se da to odobravam. Mada ne sudjelujem u postupku imenovanja. To je ostalo iz nekog razloga samo u ministarstvu. Ali ti ljudi će sutra, odlukom tog istog ministra, sjetite se slučaja pokušaja teroriziranja Roberta Hranja, ići negdje u inspekciju, recimo ovdje. Doći će u ovu vojarnu i radit će inspekciju nad zapovjednikom i njegovim ljudima. Ko dolazi? Dolaze oni koji su pali na svim inspekcijama. Dakle, da bi bio sveučilišni profesor, moraš pas bar 3 razreda. Nisi fora ako ne krkneš bar 2 razreda u srednjoj školi. Po mogućnosti nekoj tehničkoj, ne odnosno strukovnoj. O tome govorim. Ni ne slutiš šta se ljudima vrti po glavi. I kako da to prešutim?
Kako da to prešutim? Dakle, pitajte sad gospodu šta im je bilo u glavi, ako išta imaju u glavi, kad su se odlučili za takvo imenovanje. Zašto ga nisu predložili za nekako načelničko mjesto u glavnom stožeru? Pa čovjek ima neka znanja. Ne! Dakle, jednu od manje dostojnih osoba za tu dužnost, s obzirom na to što mu se događalo u nedavnoj karijeri, ti postaviš upravo tamo, dakle, nekog koji je fulao sve penale u životu. Ti staviš da puca penal u polufinalu svjetskog prvenstva. Pa ne, to ne radiš, evo te. To ne radiš. Evo, imate temu. Pa sad me baš zanima, baš me zanimaju te smislene teze koje će doći od naše peripatetičke HDZ-ove filozofske škole. Šta će oni sad smisliti? Zašto su to napravili? Zašto je taj čovjek pristao na to? Evo, i to je moje pitanje, dakle, nije njemu jer ne komuniciram sa časnicima mimo hijerarhije, dakle, on je ispod u hijerarhiji, ne obraćam im se direktno, ali što mu je, što je tim ljudima u glavi? Zašto nije, ne znam, pomoćnik načelnika nekoga, neko generalsko mjesto bi se našlo? Brigadirsko ne, jer time se zaustavlja napredovanje mlađih brigadira. Našlo bi se neko mjesto da čovjek još malo vileni tu godinu.